Lijep vam pozdrav i pratite Neoninfo. SDA i DF u Tuzlanskom kantonu usaglasili su principe za većinu. Iz SDA TK stižu i tvrdnje da će većina imati više od 19 ruku. Politički predstavnici i poslanici Stranke demokratske akcije i DF-a dogovorili su političke principe za formiranje vlasti u najmnogoljudnijem kantonu entiteta Federacije Bosne i Hercegovine. Većinu su podržali još dva poslanika drugih stranaka, odnosno dvojica zastupnika Pokreta demokratske akcije u Skupštini TK Jakob Suljkanović i Senad Alić. Konstituirajuća sjednica Skupštine Tuzlanskog kantona biće održana naredne sedmice. Održana je 15. redovna sjednica Općinskog vijeća Kalesija na kojoj je između ostalog usvojen nacrt budžeta općine Kalesija za period 1.1.–31.12.2023. godine. Ukupno planirani prihodi i primici u nacrtu budžeta općine Kalesija za 2023. godinu iznose 14 miliona konvertibilnih maraka. Usvojen je izvještaj o izvršenju budžeta općine Kalesija za period 1.1.–30.6.2022. godine. Od ukupnog budžeta za 2022. godinu od 16 miliona km za 6 mjeseci ostvarenje budžeta je bilo 5 miliona konvertibilnih maraka. Uspješno je realizovana radionica djelovanja u kriznim situacijama. Na radionici je prezentiran način djelovanja Centra za socijalni rad Kalesija u okolnostima prirodnih nesreća, kao i osnove postupanja korisnika kako da se zaštite i potraže adekvatnu pomoć od nadležnih službi u kriznim situacijama. Kao jedna od finalnih aktivnosti projekta podrška realizaciji plana pripravnosti i djelovanja Centra za socijalni rad Kalesija u slučaju prirodne i druge nesreće je radionica za korisnike Centra za socijalni rad Kalesija. Na radionici je prezentiran način djelovanja Centra za socijalni rad Kalesija u okolnostima prirodnih nesreća, kao i osnove postupanja korisnika kako da se zaštite i potraže adekvatnu pomoć od nadležnih službi u kriznim situacijama. Mi smo danas pozvali naše korisnike usluga da im predstavimo način djelovanja i da i njima predstavimo na koji način oni mogu sami sebi pomoći i na koji način mogu doći do informacija koji mogu pomoći kako bi se eventualno u nekim prirodnim nesrećama smanjile materijalne štete i eventualni ljudski gubici. Centar za socijalni rad Kalesija projekat implementira uz finansijsku podršku UNICEF Bosne i Hercegovine od decembra 2021. godine. Osim predstavnika Centra za socijalni rad Kalesija Majkira Huremovića i Selmira Buljkića, predstavnika UNICEF-a, predavača na radionici bio je i uposlenik civilne zaštite općine Kalesija Senaid Tupajić. Dio navedenog projekta je i općina Kalesija, a uz pomoć DRA sistema mapirane su sve lokacije potencijalne opasnosti. Ovo je sve u sklopu DRR projekta kojim općina Kalesija od 2019. godine aktivno učestvuje. U sklopu ovog projekta je socijalna zaštita posebna komponenta u kojoj imaju još zaštita spašavanja, znači civilna zaštita, sektor zdravstvene zaštite i multisektorski pristup gdje ima i sektor obrazovanja. U sklopu ovog projekta, ovo je samo jedan dio, mi smo izvršili ažuriranje postojećih planskih dokumenata procjene rizika od katastrofa koji je usvojio općinski načelnik. Znači, u sklopu toga izradili smo zajedno sa socijalnom platformom, čiji sam aktivni član, znači Centar socijalni rad, izradio procjenu rizika, uskladio je sa općinskom procjenom ugroženosti prirodnih i drugih nesreća, izvršio je izradu planskih dokumenata, plan postupanja u vanrednim kriznim situacijama, znači izradio je standardne operativne procedure, znači u saradnji sa UNICEF-om i World Visionom, djelovanje prirodnih i drugih nesrećama korisnika Centra za socijalni rad, znači u sklopu ovog je završna radionica prema krajnjim korisnicima. Mapiranje korisnika Centra za socijalni rad Kalesija sa njihovim osobnim podacima je naredna faza koju će sprovesti u okviru projekta. Na osnovu evidencije ranjivih kategorija koji su prioritet pri spašavanju, Centar za socijalni rad Kalesija će istu dostaviti civilnoj zaštiti općine Kalesija i ostalim adekvatnim službama koje će pružiti pomoć u slučaju prirodnih nesreća. Znači mi faktički u uslovima prirodne katastrofe moramo prvo doći do tih osoba, njima
na neki način pomoć, njih izvući na sigurno, prema njima vidjeti da li ima ikakve vrste ugroženosti u prirodnoj katastrofi i njima pomoći znači, na adekvatan način, a onda po redoslijedu ugroženosti djelovati prema ostalim kategorijama. Fazama su znači ovdje izrada DRAS sistema koje je općina Kalesija usvojila i primijenila. On je objavljen na našoj zvaničnoj web stranici. Imamo svaku lokaciju i tačku na području općine Kalesija koja je mapirana sve vrste opasnosti od prirodnih poplava, klizišta, minskih situacija, a Centar socijalni rad je taj koji brine se oko krajnjim korisnicima gdje će oni mapirati sve ti korisnici i adekvatnu službu zaštite i spašavanja u vrijeme prirodne ili druge opasnosti obavijestiti da postoji njihov korisnik kojeg je potrebno evakuisati, kojim treba posebna pažnja, ne kao ostalim građanima i tako. Uposlenici Centra za socijalni rad Kalesija za prisutne korisnike pripremili su edukativno-zaštitne pakete sa određenom zaštitnom opremom i brošurama sa uputstvom kako da se ponašaju u uslovima kada dođe do prirodnih nesreća. Djeci je podijeljen školski pribor. Ambasador Sjedinjenih Američkih Država u Bosni i Hercegovini Michael Murphy posjetio je Bihać gdje se sastao sa gradonačelnikom Šuhretom Fazlićem. Kako je saopćeno, ambasador Murphy je sa Fazlićem razgovarao o tekućim aktivnostima na proširenju turističke ponude uz očuvanje prirodne ljepote rijeke Une. Vlada Republike Srpske je na današnjoj sjednici donijela odluku da ograniči cijenu peleta na tržištu tom BiH entitetu. U dogovoru sa Vladom Federacije Bosne i Hercegovine očekujemo da i oni u što skorije vrijeme urade isto, tako da bi cijena na tržištu buduće u cijeloj Bosni i Hercegovini mogla biti ograničena na 480 km plus PDV po jednoj toni, što je usaglašeno sa proizvođačima peleta, rekao je entitetski premijer Radovan Mišković. Ova mjera će važiti do kraja marta naredne godine. U nesreći koja se dogodila danas u Bihaću kada je palo stablo na kabinu kamiona stradao je vozač Bajrom Miskić, saznaje portal Avaza. On je preminuo na licu mjesta, a iza njega je ostala supruga i 3 djece. U nastavku i vijesti sporta. Kalesijske odbojkašice upisale su još jednu pobjedu. Kalesijske odbojkašice su sinoć igrale protiv ekipe Stars Živinice i slavile pobjedu sa 3:1. U 5. kolu Superlige Federacije Bosne i Hercegovine odbojkašice gostuju kod ekipe u Brčkom. Utakmica se igra u nedjelju u 17 sati. Odbojkaši u subotu su domaćini ekipi koja dolazi iz Odžaka. Utakmica se igra u sali Mješovite srednje škole Kalesija u 19 sati. Ženska rukometna reprezentacija Bosne i Hercegovine je u prvom meču prvog kruga kvalifikacija za svjetsko prvenstvo 2023. sinoć u Cazinu poražena od Grčke sa 21-23. Izabranice selektorice Alme Čehajić-Hadžović pružile su jak otpor favoriziranom protivniku i bile veoma blizu pobjede s obzirom na to da su sredinom drugog poluvremena imale 6 golova prednosti. No uslijedio je pad u igri BiH tima, pa su Grkinje u finišu uspjele serijom pogodaka da dođu do izjednačenja, a nakon toga i povedu sa 2 gola prednosti. Uzvratni susret na rasporedu je za 2 dana ponovo u Cazinu, a pobjednik ovog dvomeča plasirat će se u drugu rundu kvalifikacija. U subotu u Bosni i Hercegovini oblačeno sa kišom, lokalno će biti i obilnih padavina, na vrhovima planina će padati snijeg. Vjetar slab umjerene jačine u Bosni sjevernog i severoistočnog smjera. U Hercegovini prije podne vjetar južnog i jugoistočnog smjera, a u drugom dijelu dana vjetar mijenja smjer na sjever. Temperatura zraka većinom će se kretati između 7 i 13, a na jugu zemlje od 12 do 18 stepeni.
Dragi gledaoci, hvala vam na pažnji, želimo vam ugodnu večer i naravno da ostanete uz program Neon televizije, a mi se ponovo vidimo u ponedjeljak od 18 sati i 45 minuta. Doviđenja.